odlučili smo isprobati ChatGPT i kako u praksi radi. Bok ekipa, ja sam Mija. Na ovoj stranici korisnici mogu pronaći informacije o proizvodima iz različitih kategorija, uključujući elektroniku, kućanske aparate, odjeću, obuću, kozmetiku i još mnogo toga. Ovo baš i nije točno. Evo, ovaj odgovor je djelomično točan. Dakle, ChatGPT nije dao potpuni odgovor iz razloga što je samo iskoristio nekakve dostupne informacije, odnosno prepisao ih sa weba. On sam ne istražuje i ne daje vjerodostojne informacije. ChatGPT zapravo služi kao napredna tražilica koja zna dobro komunicirati. Složi mi obrok sa 30% proteina. Koliko često moram vježbati kako bih se utrenirala za utrku na 10 km? On sumira cijeli jedan plan treninga. Po tjednima raspisuje plan trčanja. Sa svakim tjednom preporuča povećavanje intenziteta treninga. Evo i u konačnici govori kako se trebaju uključiti i kombinirati i vježbe snage, znači uz tu kondiciju, jer su ključne za trkačku formu i izdržljivost. Meni ovo izgleda poprilično jako dobro, pošto evo, koristim i nekakav sportski gadget, odnosno sat, pa on mi slična predviđanja daje. Pozivam vas da se registrirate na ovoj domeni chatopenartificialintelligence.com/chat. Sami isprobajte kako radi razgovor sa umjetnom inteligencijom. Hvala Bog.